današnjoj temi pričati biti će koje vrste namirnica se smatraju uništavačima metabolizma. I kada govorimo o metabolizmu, moramo reći da glavni kontrolni centar našega metabolizma je nešto što se naziva hipotalamus, koji se nalazi u našem mozgu. I ono što se događa, mi kada jedemo jako vrste loše hrane, specijalno hrane koje mi nazivamo upalna hrana, ona potencira upalu dakle našega hipotalamusa i onda naš hipotalamus ne odrađuje onaj dio posla kao što bi trebao, ne regulira kvalitetno sami naš metabolizam i mi potencijal svega toga dobivamo sve one izuzetno velike probleme vezane uz naš metabolizam, specijalno kada govorimo recimo o samome debljanju, ali i puno drugih problema. Što vama značajno pogoršava vaš metabolizam? Na prvom mjestu će vam biti prerađena hrana. I kada govorimo o prerađenoj hrani, govorimo o svim onim namirnicama koji su tijekom proizvodnje u njima specijalno dodavane određene vrste dodataka, prekomjerne količine natrija kako bi njihov okus bio privlačan, te hranu s dugim popisima sastojaka koje je jako teško izgovoriti. Šta je prerađena hrana? To je sve ono kada uzmete, ajde molim vas potrudite mi se, u dućanima kada god okrenete neku namirnicu imate one etikete za čitanje. I ako vama to ništa nije jasno što tu piše, vjerujte da to nije sigurno za vaše tijelo i onda mi ovakvu vrstu namirnice nazivamo prerađene namirnice. A specijalno kada govorimo o prerađenim namirnicama, govorimo o onim zapakiranim proizvodima, konzerviranim proizvodima, puno čak smrznutih proizvoda. Dakle, sve generalno što možete zamisliti što je prerađeno tijekom hrane. Praktično jedan od onih glavnih loših situacija će biti prerađena hrana, specijalno prerađeno meso. Kada govorimo o prerađenom mesu, govorimo o bilo kojem vrstu mesa, svinjsko meso, pureće, goveđe, pileće, kako god, kobasice, slanine, šunke, hrenovke, ne znam i slično. Dakle, enormne su količine tih dodataka, aditiva, konzervanasa, umjetnih bojila i ko zna čega što ima unutra i to jednostavno želimo izbaciti svoje svakodnevne upotrebe. Dakle, prerađena hrana, specijalno prerađeno meso, konzervirano, zapakirano je bi trebala izbacivati jer uništava naš organizam. Na drugom mjestu ću vam reći biti će vam šećer. Ajde molim vas, to sam puno puta pričao na mom kanalu, rafinirani prerađeni šećeri uništavaju naše tijelo i naš organizam, specijalno će nam dakle potencirati upalu i poremećaj funkcije naših hipotalamusa i samih hormona i našega metabolizma. Kolači, keksi, slatki namazi, ne znam, slatka pića, alkohol, slično, dakle, enormnu količinu šećera ima u svom sastavu. Ovakve vrste namirnica uništavaju naš metabolizam i želimo ih praktično u potpunosti izbaciti. Na trećem mjestu će vam biti bijelo brašno. Praktično svi proizvodi na bazi bijeloga brašna morate jednostavno izbaciti. Bijeli kruh, bijela peciva, pice, hamburgeri, ćevapi, bureci, šta god da se radi na bazi bijeloga brašna, enormno loše za vaše tijelo i za vaš organizam. Dakle, molim vas, bijelo brašno, grickalice i slične vrste situacija moramo izbaciti iz naše upotrebe i još ću vam nešto reći. Apsolutno morate iz svoje svakodnevne prehrane izbaciti nezdrava ulja ili nezdrave masnoće. Suncokretovo ulje, repičino ulje, majoneze, margarini, maslaci i slično puno puta su, zapravo skoro uvijek su enormno loše za naše tijelo i potenciraju lošu funkciju našega metabolizma. Moramo razmišljati upravo da ovakve vrste ulja moramo zamijeniti recimo sa kokosovim uljem, ekstra djevičanskim maslinovim uljem i slično, jako su nam dobri iz ove naše perspektive. Dakle, morate mi razmišljati, dakle, prerađena hrana, rafinirani prerađeni ugljikohidrati specijalno na bazi bijeloga brašna, dakle šećeri i nezdrave masnoće iz ulja, margarina i sličnoga nama enormno uništavaju naš metabolizam. Ukoliko niste u mogućnosti doći u moju ordinaciju na liječenje, možete dogovoriti moje privatne telefonske konzultacije. Zadnjih 15 godina savjetujem osobe iz preko 100 zemalja svijeta o najboljim prirodnim načinima liječenja. Konzultacije se rade na hrvatskom i engleskom jeziku. Ako želite saznati kako ćete izliječiti vaše bolesti, prirodno i bez nuspojava, nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu. Pridružite se velikoj svjetskoj zajednici Mario Lab YouTube kanal, tako što ćete se dolje ispod videozapisa pretplatiti na kanal i pritisnite ikonu zvona kako biste primali obavijesti o svakom novom videozapisu.